Bog Sandra, jesu čujemo, vidimo. Bog Toni, evo čujemo se i vidimo se. Malo u ovoj pripremi <laughs> smo se smijali. <laughs> ne znam koliko ćemo kontribuirati danas o, o ovoj temi i pomoći ljudima koji žele čuti nešto više o dugoročnom najmu, ali će sigurno čuti priče broja jedan, to jest mene u ovom slučaju, <laughs> kako je krenuo moj, put uh, iznajmljivanja od, od onoga koji je u najmu do onoga koji iznajmljuje. Pa mislim da je to dosta dobar. Ovaj. A dijeli, dijeli me 30 godina između. Ne, pardon, 20, lažem. 25, da. tako ne Tamo smo komentirali ovaj da si ti bilo najmu neke 3-3,5 tri, tri, godine u životu. Ja sam skoro 10, nekak 9 godina. A ovo moje friški je trajalo do prije 3 mjeseca. Tvoje tvo je nešto malo starije pa da ćemo da tebe kakva su bila iskustva, neke anegdote i tako. Pa da, evo, meni ovo najinteresantniji dio je bio zapravo kad sam dobila posao u Zagrebu, morala sam se doslovce preko vikenda ono, spremiti i doći jer je počinjao nekakav tečaj koji su mi rekli bilo bi super kad bi na njemu sudjelovala, ali ako sad nas ne sudjeluješ, sljedeća je prilika tek za šest mjeseci, a to ti onda određuje dosta i ono zaposlenje i plaću i sve skupa. Tako da sam ja doslovce spakirala kofer za taj, toga petka ili vikenda, i trebala otići za Zagreb. By the way, zaboravila sam bila ono početak godine, ja sam kaput zaboravila koliko sam bila van sebe od stresa. <laughs> I krenem ja naravno, tad je vozio vlak iz Osijeka za Zagreb u svoj, u svoj stan u najmu, a to je bila zapravo soba kod jedne žene u stanu. Dosta velik stan je bio u pitanju i praktično se za tako kratko mogao tek iznajmit sobu. <laughs> I što je u biti moja teta meni organizirala, to je bilo stan dosta blizu nje, ali ono što je bilo smiješno je kako je ona zvala okolo, tome smo se ti ja sad smijali kako je zvala okolo, pa je bilo ono neki deda renta stan u svom stanu, renta sobu u studentici, koja, ta soba naravno nema grijanja, ali kaže deda ako otvorite vrata, onda toplina iz njegovog dijela stana lijepo struji prema toj sobi tako da ja tako dobro prošla, bar evo kad sam kod ove žene sam imala i odvoje dio stana to vrijeme koje sam za početak bila kod nje. Da, ne, genijalno. Ovaj, ne, nema tako neko dobro anegdoto kod ti. Između ostalog, evo, zadnjih e, četiri godine, skoro pet, smo u najmu u Švedskoj, supruga i ja, tako da, to je nekako tu puno malo ovo, uređenije, civiliziranije, <laughs> pogotovo današnje doba, e, tako da, evo, postoje tu nekakve razlike. Ali, evo, da se, da se vratimo na temu, znači, zadnji put smo pričali puno o kratkonoćnom najmu, odnosno investiranju u nekretnine sa tim ciljem danas ćemo pričati o dugoročnom najmu znači onaj možemo reći originalni način investiranja u nekretnine prije nego što su apartmani dosta postali popularni s tim turističkim bumom jel proteklih dvajset godina e, kakav je poslovni model pa vrlo jednostavan svima razumljiv zato se ove, često to i radi znači kupimo nekretninu bilo to gotovinom bilo kreditom o financiranju smo već e, pričali nekretninu dajemo u najam znači imamo nekakav prihod od toga najma, poplaćamo sve troškove, ono što nam ostane je nekakav naš, jel, e, ono što mi kažemo, ni ora ni kopa u Dalmaciji, znači, jel, <laughs> imamo nekakav pasivni prihod, jel, koliko toliko, nije 100% pasiva, naravno, i onda još imamo aprecijaciju nekretnine, jel, kao drugi, drugi način da ta investicija raste, tako da, poslovni model vrlo jednostavan, e sad, koliko je isplativ, kakva usporedba sa kratkonoći najmom, to ćemo, to ćemo pretpostavljam vidjeti do kraja lekcije, pardon, epizode. Epizode. Da, pa ovo što je recimo sad uzburkalo je prašinu u zadnje vrijeme je ta tema poreza i oporezivanja jel, kratkoročnog najma koji je mm definitivno bio favoriziran u poreznom smislu u odnosu na dugoročni najam i sad ja bih rekla da se radi o potpuno dva različita oblika e, aktivnosti jel da je kratkoročni najam zapravo jedan mini posao dok je ovo ovo što si rekao jednostavan model naći studenta studenticu najčešće i, e, i u biti potpiši nekakav dugoročni oblik e, ugovora Nažalost u doba evo i kad sam ja počinjala kao najmoprimac ugovori su bili ono špansko selo znači jako malo takvih reguliranih odnosa je bilo i ja bi rekla to je bilo znači prije dugo godina, još uvijek postoje veliki segment sivog tržišta kod nas, a, ali ipak se to, ja bih rekla, dosta mijenja, jer koliko čujem, ljudi sada sve češće potpisuju ugovore i mislim da je to jako dobra stvar, jer zaštićuje i najmodavce i najmoprimce od onoga mm. najgorega, ali još uvijek rekla bih da tu ima prostora. E sad ovaj, kažem, porez je u nekoj mjeri će trigerirati vjerojatno dosta ljudi, ljudi da krenu regulirati te svoje, obaveze i da na neki način to tržište se malo uredi nakon dugo, dugo godina neurednosti. Evo. Da, evo, možda bilo bi zanimljivo da pitamo gledatelje, slučatelje, da ako ima neku, neku svoju anegdotu, da, da je podijele sa ili davanjem najma ili primanjem najma druge druge osobe, pa da čujemo isto tako ako su imali nekakve neugodna iskustva, pa na koji način su se uspjeli ili se nisu uspjeli zaštititi od neugodnih iskustava, ali bilo da su s jedne ili s druge strane jednadžbe. E sad, kakve su, recimo, trenutne cijene najma u Hrvatskoj, po većim gradovima i tako dalje, baš smo ovaj, komentirali prije, prije početka snimanja, našli si podatak da u Zagrebu je trenutno oko 13 eura kvadrat ja, za, za najam, znači nekakav stan 40 kvadrata, 520 eura, barem je to prosjeka prema toj statistici, i to je sad značajno, je to više nego što je bilo prije samo nekoliko godina, kamoli prije ne znam, 7, 8, 10 i više, to su već ogromne razlike, dakle, poprilično je rastao najam, ali i dalje nije, nije još, barem do sad, išao u korak s rastom cijena nekretnina, tako da nekretnine su pogotovo protekle dvije 3 godine više rasle, znači njihove cijene od same cijene najma ali sad vidimo da najam lagano počinje hvatati e, tu razliku. Znači, to je bitno možda za, za one koji e, žele investirati u nekretninu jel u smislu dugoročnog najma da onda jel, ta, e, ta jednadžba, znači koliko dobijemo u odnosu na to koliko nekretnina vrijedi, je nešto povoljnija unazad godinu dana nego što je bila prije, prije, e, prije dvije, dvije ili tri godine. Jel, ali dalje, dalje ti omjeri e, vidit ćemo koliki su, koliko se može očekivati. Prvo ćemo možda spomenuti nekakve naravno troškove, nije ono sve što dobijemo od najma da nam ide, da nam ide u džep, nego ipak dobar dio kolača ide na, na razno razne strane, pa evo možda da, da s tim nastavimo. Pa da, ja sam evo u tom nekom tekstu u kojem sam obradila kratkoročni najam, dala sam usporedbu za isti stan u dugoročnom najmu, kao što smo rekli, ono tu je taj neki prije svega zapravo kalkulacija je jednostavna. Prvo je pitanje je kolika je ta najamnina, kao što si rekao, to je vidjeli smo određeni ono odmak ta rasta cijena nekretnina, pa se sa vremenskim odmakom su se iskorigirale i naviše i najamnine. Ja sam stavila u kalkulaciji, ti si spomenuo 13 eura, ali je to sad nekakva brojka koju evo, možemo pročitati da je prosjek e, za Zagreb konkretno. E, međutim, evo, dobila sam komentara par na, na teksti gdje su ljudi rekli da je to čak zna biti 15-16 eura po kvadratu. Znači, meni je to ono praktično nezamislivo, e, da stano od 40 kvadrata sad je neki 650-700 eura u dugoročnom najmu. To stvarno ono je, ne znam kako ljudi jednostavno, to je neki pola iznosa prosječne hrvatske plaće kad pogledamo možda u nekom ono neto gledamo neto plaću pola iznosa ti odlazi na najam mislim da to nije tako prije bilo ili je bar bilo na nekim razinama oko 30% posto evo i to je zapravo možda najveći problem najmoprimaca je ta cijena koju si zapravo oni nije stvar cijene nego i možeš li si ti priuštiti priuštiti sa svojom nekakvom prosječnom plaćom mm. e sad ali mi danas gledamo iz pozicije nekog tko iznajmljuje jel, i kako smo uspoređivali s kratkoročnim najmom rekli smo onda na tu je taj iznos najamnine evo za razliku od kratkoročnog najma, onom koji iznajmljuje dugoročno se priznaju ti nekakvi troškovi održavanja, jel, koji čine nekakvi 30% najamnine, što je recimo nešto što ja osobno smatram da bi se trebalo priznati nekom ko se bavi kratkoročnim najmom, pa je ta osnovica za oporezivanje zapravo umanjena za 30% i onda primjer, ako primijenimo stopu od 12% poreza, znači efektivna stopa je na prihode nekih 8,4%, jel, e, tog najma. Što je ono manji sada je u odnosu na, na ove nove, za, nove promjene koje slijede, to će biti značajno niža stopa poreza u odnosu na ono što će ljudi plaćati e, ako se bave kratkoročnim iznajmljivanjem. I onda tu dolaze neki troškovi kojih nema toliko kao u kratkoročnom najmu, jer sam si rekao da ono režije tu jel u većoj mjeri podmiruje najmoprimac, ali definitivno ono što ljudi pocijenjuju i ti ja mislimo često spominjemo su ti troškovi jel, održavanja same nekretnine da bi ona zadržala tu nekakvu tržišnu cijenu koju, koju, ima, morate ulagati u nju, jel sad koliki su to iznosi ne. i da li ljudi ulažu ili ono stave onaj namještaj iz doba tita još unutra, jel, to ne znam, <laughs> ja sam dugo nisam u najmu, ali čujemo razne horor priče i sa strane najmoprimaca, jel? ali isto tako i najmodavaca, koji su opet skloni da ono od možda od, od, ne znam, deset slučajeva pamte onaj jedan loši, jel? a ovi devet ne spominju, tako da to je onako klasična priča, teško je vjerovat na osnovu ovih anegdota ali i ove moje konkretno ne. s početka, to su takve priče koje mislim da nema, trebamo tražiti brojke i onda praviti neke analize. Tako je, da. Troškova je ono, i dalje dosta, je, neke su razlike, odnosno na najam, to smo već e, spominjali. Znači, e, ti troškovi održavanja, onako, univerzalno je da se prepostavlja da je to barem 1% vrijednosti nekretnine godišnje. Znači, ako nekretina vrijednosti, recimo 100.000 eura, 1000 eura bi sa strane trebalo ostaviti svake godine, za te nekakve troškove održavanja to je po meni nekakav minimum jel ako nekretnina i, i starija ili će trebati nekakvu adaptaciju u relativno bližoj budućnosti možda bi taj iznos trebao biti veći jel to je jedan od troškova koji se često preskače na kojeg se uopće ne računa jel pogotovo pri nekakvim e, kalkulacijama tu imamo i pričuvu zadnji put smo je spomenuli znači pričuvu u pravilu plaća e, najmodavac e, jel tako da e, to je jedan isto e, trošak jel, na, na kojeg treba računati, ali po meni i možda i jedna od najvećih grešaka zapravo nije sa troškovne strane, nego sa prihodovne strane. Znači, onako kad ljudi računa, ha, ok, kupit ću ovaj stan, da ću ga dugo račin to je 500 eura mjesečno puta 12, 6 tisuća, to je to, jel? Znači, to je pod pretpostavkom da je popunjeno 100%. Na, na dugi vremenski rok vrlo je teško ima 100% popunjenost, Ali Ja bi to nekako išao više, više u, u možda rangu 80 do 90%, čak i kad je tržište ovako usijano, kao što je trenutno, recimo i Zagrebačko tržište, ali i vjerujem i drugim dijelovima zemlje i slično, u Zagrebu možda pogotovo, opet zna tu biti po nekoliko mjeseci, ali između e, odlaska e, jednog najmoprimca, dolaska drugoga i tako dalje, možda trebamo napraviti nekakve veće radove, pa ne može niko biti ustavljeno neko vrijeme, tako da mislim da je nekakvi 80 do maksimalno 90% posto popunjenosti bi trebalo uzimati u obzir kad računamo tu, tu prihodovnu stranu pa da evo ja mogu čuti od kolega i poznanika iz osijeka to su ovi ljetni mjeseci sigurno jel kako studentski ono život završava u ljeto pa je dva mjeseca često ljudi budu prazni u to doba jel ono što si rekao pa dođe do nekih izvanrednih popravaka pa renoviranja pa tu znači puna popunjenost samo na papiru bi ja rekla postoji mm. da je to u kontinuitetu jel ali dobro onda što si rekao ljudi pomnože samo najamninu sa sa nekakvim brojem mjeseci i to je to i odmah je to isplativo. Jel, čak ni ovaj porez, jer dosta ih je, kažem, i eskiviralo porez, i znači to biti sve teže, jer evo, država je odlučila da tome sad stane na kraj. što mislim da je i u redu radi općenito jel, regulacije tržišta i taj nekakav ono, ali isto tako pod da se ti porezi koji će se skupiti u, i za nešto korisno iskoriste, a ne samo da odu u džepove nekih ljudi, kao što smo imali prilike viđati. Tako da ja, ja osobno jesam za oporezivanje, ali kažem da taj porez ima svoju svrhu i da nađe, da se izgradi neki vrtić cesta ili nešto ili neka infrastruktura koja će biti oko te nekretnine koju, koju, od koje svi trebamo imati koristi. Ono što me fascinira, a siguran sam i ti isto imaš slično iskustvo, da s kojim god čovjekom smo pričali o nekakvoj financijskoj budućnosti velik, velik broj, ali ja bih čak rekla 95% ljudi mi je reklo a šta da ja ne, kupim možda neki stan za, pa onda da kad sam stariji imam to kao nekakav dodatak mirovini. Jel? Hmm mislim da i ta priča treba pomalo dolazit kraju jel ono što mi stalno pričamo nije loše imati nekretninu ali ljudi ima, ima opcija ajmo razmišljati o opcijama i onda neće ovaj pritisak da ljudi kupuju nekretninu u zagrebu konkretno jel, ekipa koja je možda zaradila neki prihod na, na za vrijeme ljeta na moru kupiti nekretninu u zagrebu da stoji prazna zato što evo to čuva nekakvu onu ušteđevinu. jel to je nešto što, mm. što ono mislim da, da ima pametnijih načina da se, novac, da se novac investira i da će to evo doći istovremenom i da ćemo doći do te točke. Tako je, da. Ovaj, evo tu sam možda dobro nadovezati na tu temu, znači prinosa, znači koliki su prinosi dugoročnog najma vrijedi slično kao i za kratkoročni ovisi, znači najviše ovisi o lokaciji, opravljenosti nekretnine, stanje na tržištu itd. itd. Ali ajmo reći da danas se to često vrti u nekakvom rangu 3 do 4% otprilike samog prinosa od najma, nakon troškova naravno, plus aprecijacija nekretnine, znači rast vrijednosti nekretnine, rekli smo to je povijesno gledano negdje oko inflacije, znači 2 do 3%, tako da ukupno gledano možemo reći da se to radi u prinosima nekakvih 5% do 7% posto maksimalno, onako realno i sad može to biti puno e, niže, puno više teško, jel, pogotovo za dugoročni najam, za kratkoročni, ajde, po meni nekako je možda tu i veći taj raspon, zato što imamo više tu e, razlika na tržištu, tamo to tako reći, ali segmentacije e, gostiju jel, na, na onih e, niže, srednje, više plateže. moći, dok ipak dugoročni najam, znači, ne, Nemamo možda tu toliku segmentaciju, e, najmo primaca. Tako da, Evo sad, jesu li to prinosi dobri ili loši, to su ok prinosi, znači puno su bolji nego, rekli smo zadnji put, nego štednje na bankama ili, ili tako nešto slično, ili državne obveznice, ili nešto više od toga, opet nešto su niži nego recimo investiranje u dionice na dugi vremenski rok, koji opet imaju su neke druge prenose, znači u nekretninu ne možemo baš uložiti 10 eura, znači moramo ili dignuti kredit ako nemamo novce ili e, uložiti nekakav popriličan iznos, jel, stotine tisuća eura najčešće e, ili više. Isto tako likvidnost, znači opet nekretnina ima tu taj nedostatak likvidnosti, znači ne možemo prodati dijelić nekretnina ako nam treba, dok financijsku imovinu možemo. I onda na kraju opet onaj faktor koji smo spomenuli zadnji put, utjecaj vremena, e, potrošnje vremena i energije vlastite koje gotovo nitko ne uzima u obzir, znači ipak od dugoročnog najma, to je niže nego kod kratkoročnog, jel? ali opet puno, puno više nego pasivno neko investiranje u financijske oblike imovine o koje koji smo Sandra i ti, ja ljubitelj, ali evo, kombiniramo mi i jedno i drugo i treće, tako da ne mora se nužno odabirati između toga, ali bitno je znati da opcije postoje, da trebamo razmišljati o njima, usporediti ih i na kraju dana odabrati ono što nam je u, u nekom datom trenutku možda e, najbolje za nas osobno. Pa da, rekli smo puno puta da ljudi vole opipljivost, nekretnina da onda uz ovaj prinos koji smo rekli da nije loš, ali on je podrazumijeva ono postotnu popunjenost kroz godinu, znači ono ja bih rekla limit na zaradi, taj rad, trud koji često je nije uzet u obzir. Jel? Tako da, ali s druge strane, najviše je to po meni financijsko nekako nepoznavanje opcija sa nekakvim evo, obveznicama koje su krenule zadnjih par godina, ljudi se, rekla bih bi, upoznaju i sa nekim drugim oblicima i doći će po meni i taj trenutak kad će širi. širi krug ljudi razgovarati o investiranju globalno, ono što ti i ja radimo, ali suštinski, evo, protići će još puno vremena. Ono što vidim, najveći problem je kad ljudi već imaju neku svoju nekretninu, da na to dodaju, ko što si rekao, još ovako, jednu ogromnu investiciju i onda su završi sa 80% nekakve svoje imovine u nekretninama, što ono, biti ovisan o jednoj investicijskoj klasi, smo rekli da nije dobro i ono što, evo, i ti i ja radimo, da ono, kombiniramo da imamo svega pomalo i da je to neki put i kad god neška stvar preteže u portfelju, mislim da je dobro da se izbalansira s nečim drugim. Mm. Jel? Da li bi sad to nužno bila u mom slučaju nekretnina dodatna? Da, zato što evo, htjela bi kupiti si neko mjesto, svoje, saviti neki ovaj, krov ponovno u svom rodnom osjeku, ali to nije, znači nije ideja investiranja, ideja kupnja za sebe, što onda nosi sa sobom gomile, drugi se stvari, a to je prije pri svega neke emocije i, mm. i nekakva privrženost nekoj lokaciji i onda si spreman možda i više neke stvari platiti, a kad gledaš da je to neka investicija, onda ćeš gledati isključivo ovaj povrat. E, sad, ono što smo pričali nekoliko puta, ljudi ne računaju taj povrat, ne znaju izračunati povrat, pa evo ja sam sad na blogu to i objavila, ono ljudi pokušajte po toj, nekakoj, po toj nekoj tablici mojih troškova malo proći svoje stvari i pokušajte izračunati i javite nam, jel, jeste li bolji ili loši od toga, mene baš zanima, osim ovih anegdota s podstanarima, baš me jako zanima koliki su vam prinosi bili i kroz neki dulji vremenski period, jel, jeste li s tim zadovoljni i da li vrijedite od toga truda, evo ako je moguće. Da, dobro se kad treba odijeliti ovu temu kupovine nekretnine za vlastite potrebe, znači za korona i kupovine nekretnine kao investicije, ipak mislim da se onda može kudi kamo hladnije glave pristupiti e, o ovoj drugoj e, drugoj opciji, znači kad, kad kupujemo nekretnino za investiranje, ipak trebalo bi da to usporedi sa drugim opcijama na tržištu, imovinskim klasama, alatima i sl. Tako da evo, ako ne znate koji su to alati, iće ubrzo serijal e, o investiranju, općenito, pa onda koristeći naše ovaj, omiljene alate, znači fondove ETF-a, veliko investiraju u dionice, obveznice, tako da evo, sve ćemo to pokriti, samo ovaj, malo, malo strpljenja, tako da doćemo do svih tema, ako imate neku i svoju temu, slobodno u komentarima nam pišite. Da, opcija ima, evo, pa ćemo dalje u nekim budućim epizodama o njima. Evo, sad vas pozdravljamo, evo, napišite nam svoje muke po podstanarima ili vaše muke kao podstanar, bit će nam interesantno čuti, evo, već, već neko vrijeme ja bar nisam u tom svijetu, pa evo, malo sam izvan cijele priče, a mene osobno najviše zanimaju prinosi, pa evo, ako neko bude hrabar i izračunat, neka svakako objavi koliko je. Toliko onda od nas, evo, odjavljujemo se sa ovom temom, pozdrav svima, i vidimo se već u sljedećem podcastu. Pozdrav.